ali ovi ovdje nemaju od čega umrijeti, jer nemaju ni dostojanstva, ni ljubavi. Šta bi prosto još za vam obećan? Ove pobjede moramo slaviti. Ova vlada vodila je tajne pregovore. Narod koji zaboravlja svoju prošlost ponavlja svoje tragedije. Ovo su bile prilike. Najkraće kazano, može se ovako postaviti stvari. Mislim da je sa mojom presudom došlo jedno novo svjetlo, jedna istina. Ja ne lažem, niti izgovaram laži, samo povremeno govorim neistinu, a to je puno pristojnije. Hvala. Poligraf. Politički grafikon. Dobar dan, poštovani slušatelji Hrvatskog radija i gledatelji HTV-a 4. Želi vam urednica Milena Jukić-Ugrin. Lex Perković, predmet sukoba Brisela i Zagreba, ali i Pantovčaka i Banskih dvora, idući će tjedan iz ministarstva napokon biti izmijenjen i poslan vladi. Jesu li najavljene sankcije kojima je zaprijetila Viviane Reding ubrzale povlačenje sporne odredbe o ograničenju primjene Europskog uhidbenog naloga za zločine počinjene nakon kolovoza 2002. Hoće li vlada ustrajati na odgodi primjene zakona od 15. srpnja 2014. ili je i tu na pomolu popuštanje Briselu? O tome će moji današnji gosti. Predsjednik Saborskog odbora za Ustav, Peđa Grbin, dobro jutro. Dobro jutro. HDZ-u zastupnik u Europskom parlamentu, Andrej Plenković, dobro jutro i vama. Dobro jutro. I odvjetnik Veljko Miljević, dobro jutro gospodine Miljević. Hvala lijepa svim gostima koji su se odazvali govoriti o ovoj vrućoj temi, a uvodnik u našu današnju temu pripremio je kolega Ivica Ružičić. Lex Perković, problem sa europskim uhidbenim nalogom i spornim vremenskim ograničenjem i dalje je poligon za žestoke političke obračune i prepucavanja, kako na europskom, tako i na domaćem terenu. A prvi na udaru zbog Lex Perkovića na domaćem terenu se našao Saša Perković, savjetnik predsjednika Ive Josipovića za nacionalnu sigurnost, inače sin Josipa Perkovića. Tako su iz vlade stigle jasne, doduše anonimne poruke, kako bi bilo najbolje da Josipović dužnosti razriješi Sašu Perkovića, ako se protiv njegovog oca, bivšeg obavještajca, u Hrvatskoj pokrene proces, što bi omogućile najavljene promjene Ustava. I dok Banski dvori savjetuju Perkovićevo razrješenje, Josipović na takav potez ni ne pomišlja. Kao prvo, gospodin Perković ne radi ništa uvezano za predmet o kojem se radi. Taj predmet, ako ga bude i kad ga bude, bit će u rukama pravosuđa. Već sam rekao da nitko ne treba nositi moguće grijehe svojih roditelja. Jednom riječu, ne pada mi na pamet mijenjati savjetnika za sigurnost. No da Perkoviću više nije mjesto na Pantovčaku, uvjeren je analitičar Žarko Puhovski. Ja mislim da on, ako je li pristan čovjek, a ne znam da li je, ga ne poznam, naprosto ostavku već davno treba dati. Meni se čini nespornim da gospodin Perković kao ni ured predsjednika nisu, tako da kažem, na prvoj crti bilo kakvih sukoba koji mogu postojati, ali jednako tako jasno da on mora biti u poziciji prikupljanja informacija koje mi ostali nemamo i moguće je da u tom pogledu dvojbeno hoće li se on u takvoj situaciji naći, recimo, više obvezan svojem ocu nego li svoje dužnosti. Zato pa opet je bolje da ga se izvuče iz te situacije i olakša mu se pozicija, a iznad svega predsjedniku kao instituciji. Dijeljenje savjeta preko medija i kadroviranje uz pomoć anonimnih dužnosnika iz vlade Josipoviću nisu baš po volji. Neobična je politika koja se vodi putem neimenovanih izvora koji uvijek istim novinama diktiraju pero određena stanovišta. I dok se zatežu odnosi Pantovčaka i Markova trga, šef oporbenog HDZ-a Tomislav Karamarko dvojbi nema. Lex Perković se hitno mora promijeniti. Neka najprije povuku ovaj takozvani Lex Perković, neka nas ne svađaju s Europskom unijom, jer u mnogo čemu ćemo ovisiti o Europskoj uniji u sljedećem periodu, počevši od fondova i tako dalje. Mislim da zakonima možemo sve riješiti. Ušli smo u Europsku uniju 1.7. i odmah napravili problem. Pa to je jedno necivilizirano političko ponašanje, jel? S izmjenama ni Josipović, koji je cijelu sagu u uhidbenom nalogu odavno ocijenio štetnom i nepotrebnom, ne bi odugovlačio. Zakon mora biti promijenjen, mora stupiti na snagu u neko razumno vrijeme, to je stvar dogovora s Europskom unijom. I dok je Lex Perković zapalio domaću političku arenu, a oštra prepiska i prepirka s povjerenicom Europske komisije za pravosuđe Viviane Reding, koja uporno ponavlja da se sporni zakon mora hitno promijeniti i što prije početi primjenjivati, ne prestaje, premijer Milanović za RTL je poručio kako se radi tek o običnom blefu na potpuno nebitnoj temi. Ovo su sporedne teme. Lex Perković nije važna tema za Hrvatsku. Ona nema veze s hrvatskim ugledom. To je besmisleno. To je ništa. Hrvatska je država vladavine prava, zaštite manjina i to najviših. Prezirem one koji žele da se na svaki mig, bilo iz Brisela ili igdje drugdje, kaže da, yes man, a da se hrvatske zakone gazi i pljuje. Ne može.
Ne dolazi u obzir. I tako je odlučno u vladinoj proceduri završio sporni zakon, pa će Sabor ubrzo raspravljati o Lex Perkoviću i ukinuti sporno vremensko ograničenje. Samo još se ne zna hoće li se zakon bez vremenskog ograničenja za izručenje primjenjivati tek od srpnja iduće godine, na čemu premijer odlučno inzistira, ili će se i taj rok u međuvremenu izgubiti u bespućima političke zbiljnosti. Gospodine Grbin, premijer je rekao da izmjena ne dolazi u obzir, pa ipak je došla samo dva dana poslije. Tko je presudio, Brisel, Pantovčak ili premijer sam? Pa u predmetnom slučaju radi se o konzultacijama sa našim partnerima. Mi smo uvijek govorili da nećemo dopustiti da Hrvatska zbog bilo čega snosi štetu i procjena je da je u ovom trenutku oportunije promijeniti taj zakon, iako i dalje držimo da smo u ovom slučaju u pravu i da smo učinili samo nešto što je bilo u našoj ovlasti kao danas veće države članice Europske unije. No, složit ćete se da to nikako nije sporedna tema, kao što je rekao premijer Milanović, da je sporedna tema ne bi se ovako mijenjalo gotovo pa preko noći. Evo, ja ću vam pročitati vijest koja je došla noćas, odnosno sinoć kasno u 23 sata iz Brisela. Europska komisija vjerojatno će idućega tjedna kazniti Hrvatsku zbog spora u vezi sa zakonom o izručenju koji je narušio prve mjesece našega članstva, hrvatskoga članstva u Uniji, i mogao bi ugroziti pomoć Europske unije za poboljšanje nadzora granica, izvijestila je agencija Reuters. Teško mi je komentirati ovu vijest, ne znam niti iz kojeg je izvora došla, niti tko je to izjavio, međutim ono što više manje znam je da je primjerice za ovu godinu pomoć koja se tiče nadzora granice gotovo u cijelosti konzumirana, da mi svoje obveze po tom pitanju izvršavamo, ali evo, vidjet ćemo kada dođe iz službenog izvora, vidjet ćemo i kada komisija bude raspravljala, iako držim da je potpuno neprimjereno da komisija govori o sankcioniranju Republike Hrvatske za stvari koje su i druge države članice Europske unije činile, a ista ova komisija sa istim ovim predsjednikom na čelu nije poduzimala apsolutno ništa, iako su te države članice u svojem pristupnom ugovoru imale istu klauzulu članka 39 kao što ima Republika Hrvatska, iako se radilo o provedbi iste okvirne odluke vijeća. O tome ćemo nešto kasnije, o tome će naši sugovornici. Vratimo se ovome što je sada. Dakle, iz ministarstva sljedećeg tjedna izmijenjeni prijedlog zakona ide na vladu, pretpostavljam tjedan poslije na Sabor. Možete li to potvrditi? Pa, ukoliko vlada prihvati prijedlog koji će pripremiti Ministarstvo pravosuđa, tada će ga ona uputiti u proceduru. Ja vjerujem da će dnevni red se tada i dopuniti. Ne mogu u ovom trenutku govoriti da li će to sve biti tako ili neće, ali biti. Nekakve pretpostavke su da je to realan vremenski tijek u kojem bi se te promjene dogodile. Možete li reći hoće li se u konačnici mijenjati rok primjene zakona koji je također sporan Briselu, dakle 15. srpnja iduće godine? Pa ideja je da se to stavi sa 15. srpnjem iduće godine. Ideja vlade? Ideja izrađivača zakona. Dobro. Iako moram napomenuti da su naši predstavnici govorili i o dosadašnjoj primjeni zakona, i Hrvatska je trenutno jedna od zemalja članica Europske unije koja najrevnije izvršava Europski uhidbeni nalog. Znači, mi Europski uhidbeni nalog primjenjujemo. Sporno je samo vremensko ograničenje. Mnoge druge države članice nisu ni približno tako ažurne. Primjerice, poznati slučaj Njemačke koja nije izručivala jednog svog državljana kojeg se u drugoj državi članici sumnjičilo za ratne zločine. Ali dobro. Gospodo, vi se pripremite za replike. Ja bih još jednu minutu iskoristila, naime, o najavama izmjena zakona. Izjavu za naš radio dao i odvjetnik Josipa Perkovića, Anton Obilo. Ne mogu komentirati promjenu zakona jer čekamo da dođe do definiranja zakonskog i ustavnog okvira vezano za gospodina Perkovića, pa kad onda shvatimo koji su zakonski ustavni okviri, onda ćemo se moći i postaviti prema tome. U ovom trenutku znamo za moguću promjenu zakona, ali još ne znamo šta će biti sa promjenom Ustava. Dakle, gospodine Grbin, hoće li se u novim okolnostima najprije mijenjati zakon ili Ustav, s obzirom da je za promjenu Ustava potrebno puno više priprema nego za promjenu zakona? Vi ste najavljivali najprije promjenu Ustava.
Pa gledajte, promjena Ustava je već u saborskoj proceduri, ali kao što vam je poznato, na sjednici koja je bila u srpnju Odbora za Ustav, osim SDP-a, nitko drugi nije bio za to da se ta promjena Ustava stavi uopće na dnevni red sjednice odbora. Tako da prijedlog za pristupanje promjeni Ustava je u proceduri. Da li će on biti prihvaćen, da li će on biti prihvaćen i kada, o tome ne odlučuje samo SDP. U svakom slučaju, evo, mi dalje razgovaramo, konzultiramo se i pokušavamo objasniti da taj prijedlog, da li će on biti u ovom obliku na kraju prihvaćen, da li će on biti malo izmijenjen, ovisi o razgovoru sa svim ostalima koji su potrebni da bi se ta promjena usvojila, taj prijedlog je na stolu. Dobro, ali niste mi odgovorili na pitanje hoće li ići prije izmjena zakona? Odgovorio sam vam na pitanje. Možete li prijedlog eksplicite? Za promjenu Ustava je u proceduri već 2 mjeseca, tako da odgovor na vaše pitanje je da on je upućen u proceduru prije prijedloga promjene zakona koji se tiče pravosudne suradnje u kaznenim stvarima sa drugim državama članicama Europske unije, da postupak promjene Ustava je puno složeniji, obuhvaća nekoliko koraka i za njegovu potrebu promjenu je potrebno u najbržem postupku najmanje mjesec dana. Promjena zakona je puno jednostavniji postupak, tako da je vrlo jasno da ukoliko u međuvremenu dođe do prijedloga, on se puno prije može izglasati nego što se to tiče promjene Ustava. Ja bih onda prevela da će se zakon promijeniti prije Ustava. Ukoliko dođe u postupak u Saboru, vjerovatno hoće. Hvala lijepa, evo da čujemo sada i gospodina Plenkovića i gospodina Miljevića. Vi ste vjerojatno sve ovo čuli pozorno, imate i replike, ali ja ću vam postaviti pitanja, pa onda vi možete sve u jednim udarcem, što bi se reklo. Tvrdite da je ovaj zakon donio nesagledive posljedice i štete za Republiku Hrvatsku. Vaš stranački kolega Davorin Mlakar rekao je prije 2 dana da smo zarobljenici taština jednoga čovjeka. Tvrdite li to i dalje? Pa prije svega, ja bih se osvrnuo na taj 28. lipnja, dakle 2 dana prije članstva, vladajuća koalicija na prijedlog vlade mijenja zakon koji je dogovoren u pregovorima 2010. Mijenja ga zbog nekih drugih razloga koji su opravdani, ali pri tom u paketu ubacuje 2 izmjene, jedna na vremensko ograničenje polje primjene, dakle za ona kaznena djela koja su bila prije 2002. i jednu odredbu u vezi zastare također koja nije u skladu sa sadržajem okvirne odluke o Europskom uhidbenom nalogu kako je donijelo Europsko vijeće. Dakle, prvo u političkom smislu to se ne radi nakon što pregovarate godinama, nakon što je kontekst politike proširenja toliko slojevit, toliko težak da je Hrvatska imala put kakav niko drugi nije. Mene to upućuje na zaključak da aktualna vlada stvarno ne može uopće doći u situaciju da se identificira niti sa kontekstom pregovora, niti sa njegovim postignućima. Ovo nije jedini razlog koji su oni izmijenili, jedini zakon koji su izmijenili zadnjih 1,5 godinu, a koji je suprotan onome što je bilo dogovoreno sa pregovorima. Drugo, politička šteta, budući da je riječ u biti o zakonu koji se odnosi na jedan specifičan slučaj, za jednu specifičnu osobu, za djela koja su počinjena na teritoriju jedne od država članica, u vrijeme jednoga političkog sustava kojem su takva djela bila dio sustava, dakle dio politike, da se oni koji misle drukčije ili ne rade za sustav koji je tada bio na vlasti čak i likvidiraju, je vrlo upitna i to je izazvalo nesagledive posljedice u smislu ugleda Hrvatske u Europskoj uniji. Ova vijest Reutersa je točna. Hrvatska će doći na dnevni red Europske komisije i to u negativnom kontekstu. Na prijedlog nadležne povjerenice, cijeli kolege komisije će vrlo vjerojatno idućeg tjedna razmatrati koje su to zaštitne mjere temeljem članka 39 koje zbog neprovođenja onoga što je dogovoreno u pregovorima u ovom području pravosuđa koje je posebno osjetljivo, zato i postoji taj članak 39, komisija može primijeniti protiv Hrvatske. Ja sam razgovarao sa dosta kolega zastupnika u Briselu i svi mi kažu da se ne sjećaju da je neka vlada, neke nove članice tako brzo izgubila vjerodostojnost, ušla u takav sukob i uopće sama metodologija. I kolega Miljenić i premijer Milanović su bili diplomati kao i ja. Ja se ne sjećam da smo mi toliko pisama tom brzinom razmjenjivali sa Europskom komisijom ili institucijama Unije u vrijeme kad su nam odnosi bili puno gori. Vi neki kad članica, vi razgovarate, vi se ne dopisujete s nekim, znači vi se dopisujete s onim s kim ne možete razgovarati. To je prvo metodološki apsurdno, politički krajnje štetno
i s kojim pravom u krajnjoj liniji vlada dovodi Hrvatsku u situaciju da nam eventualno dogodine sredstva za Schengen. Ovo što je rekao kolega Grbin, u redu. Oni su sada dali dio za Schengen koji je ispregovarala prošla vlada i koji je bio dio financijske omotnice. Ovo što nam slijedi iduće godine, ovako kako stvari stoje, sa jednim kapricioznim inzistiranjem da je rok stupanja na snagu izmjena 2014. je stvarno smiješan. To je nezabilježeno. Mislim da štetu koja vlada radi Hrvatskoj je puno ozbiljnija nego što oni nastoje plasirati u hrvatskom javnom prostoru. No dobro, neki će reći, gospodine Plenkoviću, nesporno je da je treba poštivati ono što smo potpisali u pregovorima, međutim neki će reći da je retorika, to kaže i premijer, ali to kaže i mnogi drugi, može se i usporediti, recimo rečenica glasnogovornice gospođe Reding i rečenica šefa oporbe, odnosno predsjednika vaše stranke, gotovo su iste. Dakle, jeste li vi zaslužni za brzinu slanja tih pisama na relaciji Brisel-Zagreb? Ma to je stvarno jedna smiješna teza. Pa zar vi mislite da Europska komisija... S obzirom da je riječ o istoj političkoj opciji. Države članice, polako. Vivian Reding je poznata po tome da je vrlo čvrsta prema svim državama članicama. I Nicolas Sarkozy je bio isto dio Europske pučke stranke, dolazi iz jedne malo veće zemlje nego što je Hrvatska. Stav koji je Vivian Reding imala prema njemu prije par godina bio je puno tvrđi, puno žešći nego ovo što se sada događa s Hrvatskom. Prema tome, ona provodi politiku kakvu vodi inače već u trećem mandatu Europskoj komisiji. Imajte na umu da ona prva potpredsjednica Europske komisije, dakle odmah nakon predsjednika Barroso. Nema ni govora o tome da bi bilo tko od nas ili da bilo tko od nas uopće može imati takav utjecaj da drži na daljinskom upravljaču Europsku komisiju ili kolege koji su za to zaduženi. Prema tome, oni govore ono što smo mi govorili u Hrvatskom saboru 28. lipnja, prije njih, zato što znamo o čemu se radi. Dakle, nije dobro izigravati povjerenje i gubiti vjerodostojnost dva dana prije članstva. Što mislite, da je gospođa Merkel ne došla 1. srpnja ovdje zato što je imala neke druge obaveze? Je li to normalno? Mislim da su to veliki propusti i da je to velika šteta. Nikakvog orkestriranja nema, nikakvog lobiranja protiv Hrvatske vani nema. Ovo su vam normalne reakcije institucija prema onoj vladi koja ne provodi ono što je dogovoreno, a to je zato što, ponavljam, ne osjeća se uopće kao da je zaslužila to članstvo, jer je to jedno političko nasljeđe prethodne vlade. I refleks, koliko ga ja vidim, je takav da se nešto promijeni, odnosno ono što je dogovoreno, ne samo u ovom slučaju. Politička šteta je velika i mislim da je zaista više nego loše za nas da ćemo biti u tako negativnom kontekstu na kolegiju Europske komisije. I to nije nebitno pitanje koje nitko ne spominje. Naprotiv, vidjet ćete kako stvari budu se odvijale. Spominjat će ga puno širi krug ljudi i to s velikim nepovjerenjem prema hrvatskoj vladi, ne prema zemlji. Hvala lijepa za sada. Prije nego gospodin Grbin replicira vama, da čujemo i gospodina Miljevića. 28.6. bili ste u ovoj istoj emisiji. Dakle, bio je to dan donošenja izmjene zakona javnosti poznatoga kao Lex Perković. Rekli ste u ovoj istoj emisiji da je takva vladina odluka neposredno prije ulaska u Europsku uniju nepromišljena i suprotna osnovnoj pravnoj abecedi. Stojite li i danas iza tih riječi? Apsolutno, sada tim više, jer to je tada moglo biti jedno objektivno predviđanje utemeljeno na već do tada poznatim činjenicama. Kasniji slijed događaja potpuno potvrdio to što sam ja ovdje u društvu tadašnjeg potpredsjednika vlade, gospodina Mimice, gospodina Štira iz HDZ-a, koji se razumije u ovu problematiku, rekao. Nije bilo potrebno puno mudrosti da se to kaže, zato što je 2 ili 3 dana ranije izašao jedan izuzetno stručan članak u dnevnim novinama, kojem nije poklonjeno dovoljno pažnje, gdje je najstručnija osoba iz navodnog povjerenstva ili radne grupe za izradu prijedloga zakona o izmjenama i dopunama ovog zakona od 14.7.2010. koji je trebao stupiti na snagu 1. srpnja 2013. godine. Dakle, profesorica pravnog fakulteta se ogradila od svog sudjelovanja u tom radnom tijelu i navela u 7 pregnantnih točaka zbog čega je nepromišljeno ići u promjenu zakona od 14.7.2010. koji je bio potpuno usklađen sa promjenom članka 9 Ustava Republike Hrvatske, koji je promijenjen
donesen upravo zato da bi se okvirna odluka o Europskom uhidbenom nalogu iz lipnja 2002. koji je istekao pravomoćnost 8.8.2002. mogla primijeniti na hrvatske prilike. Dakle, tada je jasno rečeno da ne bi trebalo ići u izmjenu toga zakona zato što sve ono što je trebalo eventualno mijenjati i što se nemušto u 2-3 obraćanja javnosti nadležnih osoba iz vlade dalo izvuć zbog čega bi oni to mijenjali, da se to ne smije učiniti jer da je to trebalo istaći tijekom predpristupnih pregovora i onda izraziti svoje neslaganje sa tom okvirnom odlukom iz 2002. i reći nama ne paše taj datum za počinjenje dijela ranije od prije 2002. i onda tako izboriti takav sadržaj. Da je ovo sve točno, potvrđuje i ponašanje premijera vlade i ministra pravosuđa Miljenića 28.8. i 29.8. ove godine, a to su jedina dva ili tri kvalitetna istupa na tu temu od njih u 3 mjeseca. Bar da su to rekli tada u 6. mjesecu. No međutim, oni 26.8. kad je istekao već 3 dana rok koji je Viviane Reding u drugom pismu postavila i zamolila hrvatsku vladu da joj se odgovori što će se učiniti i kada. Vrlo jednostavno. 23. taj rok bezuspješno prolazi. 26. imamo još čvrst stav premijera, a onda i ministra pravosuđa. Ne, mi ne kanimo ništa mijenjati. Na jednom u srijedu, 28. imamo pismo premijera Barozu koje nije ovako čvrsto i ovako puno snage kao što se to na unutrašnjem planu prezentira, u kojem on moli zaštitu predsjednika komisije Baroza od ovakvih čvrstih napada koje po njemu slijede na hrvatsku vladu. Sve to u vrlo kvalitetnom obliku jedino tada, u ta dva dana, srijeda i četvrtak, ponavlja i ministar pravosuđa, veli očito je da smo pogriješili. Očito je da smo ipak trebali to izboriti u predpristupnim pregovorima. Prema tome, sada ipak snagom argumenata sa druge strane uviđamo da to treba mijenjati i mi ćemo to mijenjati. Tada sam ja mislio da je ovaj slučaj stavljen izvan dnevnog reda. No, međutim, već 3.9. slijedi treće pismo Viviane Reding. No, hoćete li reći, je li komunikacija, način komunikacije Viviane Reding normalan? Dakle, nesporno je da nismo trebali mijenjati zakon 2 dana prije ulaska u Europsku uniju. Nismo smjeli. Nismo smjeli, tako je. Ali je li način komunikacije neprimjeren? To će reći najprije gospodin Miljević, pa onda ostali. Je li način komunikacije neprimjeren? Evo, neki će reći da je način doista neprimjeren. Ja bi se poslužio citatom. Naš profesor kaznenog procesnog prava, trenutni predsjednik Republike, kaže retorika gospođe Reding je oštra, možda neuobičajena i nepotrebna, ali ona radi svoj posao. Čini mi se da je profesor Josipović to čisto profesorski dobro akcentuirao. Tu ima oštrine, ali ja mislim da je ona i u svom drugom pismu naglasila neke stvari vrlo dobro i vrlo precizno rekla šta se želi. Sada isto tako ona vrlo precizno kaže šta želi, no međutim ja sam neki dan na jednoj drugoj televiziji rekao da sam već 3-4 dana iza ovih kvalitetnih izjava i pisma premijera predsjednika Europske komisije Barozu vidio ponovnu mogućnost nevolja, jer da se spominje da bi trebao vacatio legis, premijerov omiljeni izraz koji inače na hrvatski prevedeno znači samo to da je to vremenski rok od objavljivanja zakona do njegovog stupanja na snagu, da bi vacatio legis morao biti strahovito dug, evo do srpnja 2014. iz 3 razloga. Prvo, eventualnih ustavnih promjena. Drugo, pokretanja istražnog povjerenstva. Treće, eventualnih istražnih radnji ovdje da se vidi zašto bi Hrvatska trebala suditi. Mislim da je to nekom koji je dobar pravnik, a u Europskoj komisiji imaju dobre pravnike, već bio znak za alarm da treba ponovno centralizirati
koncentrirati stvari, jer da ćemo doći ponovno u sukob sa ovim vakacijom legisem, koji ja uopće ne razumijem niti jedan od ova tri razloga, a niti su dobro obrazloženi zbog čega bi to trebalo čekati. Evo, možda će nam gospodin Grbin moći obrazložiti u kratkim crtama, ali prije još jedno, vi ste zbog toga preimenovali Lex Perković u jedan drugi Lex. Lex Milanović. Pa ne, izašao jedan izvanredan članak upravo juče u Novom listu. Ali nećemo ga čitati. Nećemo ga čitati, ma nema teorije. Ali u kojem se uspoređuje Lex Perković sa Lexom Šeksović. Ja mislim da je Lex Šeksović bio s pravom izvrgnut jednoj kritici. O tome sam ja na radiju govorio. Kad je gospodin Šeks tražio utvrđivanje ništetnosti određenih propisa, a onda sa sada ovdje ja sam rekao da zadnjih par dana zaista ponašanje premijera je takvo da više uopće nije bitna tema od koje smo krenuli. Pa zaista taj kolokvijalno nazvani i upotrebljeni izraz Lex Perković isto više je pase. Sada se zaista radi o tome da premijer očito ima posla sa tim europskim birokratima, kao što ih on naziva, sa tim ljudima koji nisu ništa drugo nego obični čuvari ugovora, koje tako i tako će tumačiti sud, pa me to onda zaista upućuje na pomisao da su ovakvi članci, koje sam ja ocijenio prilično dobro napisanima, dobro intonirani. Hvala lijepa, evo ovo je bilo malo više vremena za struku, sad ćemo se vratiti politici. Gospodine Grbin, strpljivo ste slušali sve što je izrečeno, sve kritike koje su izrečene vladi i Ministarstvu pravosuđa. Želite li replicirati? Prozvani ste. Apsolutno, naime, ja možda nisam vodio je takvu evidenciju o datumima, ali sam zato pažljivo slušao šta se o ovome govorilo i pisalo. I jedan od prvih čvrstih nastupa uvažene povjerenice Reding je bio da se za države koje su stupile, odnosno pristupile Europskoj uniji nakon stupanja na snagu ove okvirne odluke, uopće ne može odrediti primjena, odnosno ta rezerva da se ova okvirna odluka ne primjenjuje na kaznena djela počinjena prije 2002. godine. Taj izuzetno čvrst stav iz lipnja ove godine je kasnije promijenjen i došao je do toga da komisija na čelu sa povjerenicom govori da smo to morali ispregovarati. Znači, već tu je došlo do velikog odstupanja. U pregovorima je jasno preuzeta obveza koja je ugrađena u Ustav Republike Hrvatske da ćemo mi primjenjivati Europski uhidbeni nalog. I mi to činimo. I to činimo možda bolje nego mnoge druge države članice Europske unije. To ponovno napominjem, to ću ponovno napominjati. U svim konzultacijama koje su se vodile sa resornim zaposlenicima ureda koji se bavi pravosudnim pitanjima, to je jasno utvrđeno. Znači, mi čemo smo preko 20 kritike, i nešto naših na državljana izručili drugim državama članicama Europske unije sukladno Zakonu o pravosudnoj suradnji. I mi ćemo to nastavljati primjenjivati. Ja ne znam odakle dolazi ovakav pritisak na Zagreb, možda dolazi iz toga što se povjerenica nalazi u različitoj političkoj opciji, možda dolazi iz toga što ona ima različiti stav od nas. Ali upravo tu je onaj ključni problem. Ona se prema Hrvatskoj još uvijek ponaša kao da Hrvatska nije država članica, nego kao da smo još uvijek u postupku pregovora. Ista ovakva situacija kao što je u Hrvatskoj je primjerice u Češkoj, koja je također stupila u Europsku uniju nakon usvajanja ove okvirne odluke i u kojoj i dan danas postoji rezerva. Ne sa 2002. godinom koja je predviđena okvirnom odlukom, nego sa prvim studenim 2004. godine, zato što Češka ima pravilo da se te odredbe ne primjenjuju retroaktivno. Nikakva mjera protiv Češka nije poduzeta. A ista odredba je bila u ugovoru. Mene izuzetno iznenađuje kolega Plenković i molim ga da mi odgovori, ali to će on sigurno i učiniti. Dobro, ja postavljam pitanje, ali vi možete reći slobodno. Da. Iznenađuje me u tome, on se može i ima puno pravo ne slagati s nama da je to dobro ili loše. Apsolutno. O tome možemo razgovarati i bit će mi drago čuti njegove argumente zašto je to dobro ili loše imati rezervu da se odredbe o Europskom uhidbenom nalogu ne primjenjuju za razdoblje prije 2002. godine. Međutim, neprihvatljivo mi je
da se ovdje staje u stranu Europske komisije i govori da države članice nemaju sve ista prava. Mi smatramo da imamo. Mi smatramo da imamo puno pravo istaknuti ovu rezervu, zato što to proizlazi iz okvirne odluke, koja jasno napominje da se ova rezerva može staviti prije nego što ta okvirna odluka stupi na snagu. Za Republiku Hrvatsku kao novu državu članicu, okvirna odluka je stupila na snagu 1.7.2013. godine. I mi smo učinili upravo to. Rezervu smo stavili prije nego što je okvirna odluka stupila na snagu. S druge strane, dobro, opet ću se vratiti na primjer Češke. Opet ako, ću se vratiti na primjer upravo. Češke, koja je tu rezervu stavila nakon što je odluka stupila na snagu za nju. Dobro, pustimo zašto sada Češku. Možete li ona pa reći, ako mislite da ste u pravu, zašto mijenjate? Rekao sam vam odmah na početku, zato što ne želimo da za Republiku Hrvatsku nastupe štetne posljedice. Ako smo članice Europske unije, znači moramo poštovati zakone Europske unije, Europske uhidbeni nalog. Nažalost, u ovom slučaju se ne poštuje zakon Europske unije, nego onog ko za Hrvatsku može nanijeti štetu. A to je u ovom slučaju povjerenica koja inzistira na, po mojem sudu, apsolutno neprimjerenim sankcijama. Dobro, ja nisam čula da ostali čelnici Europske komisije imaju drugčije stavište. Vi jeste? Povjerenica je ta koja priprema odluku. Europska komisija je očito, tako smo čuli Barroso, zauzela stav da smo pogriješili i krivo interpretirali jednu odredbu jedne europske okvirne odluke. Nažalost, umjesto da se postupi sa Hrvatskom kao što se postupa sa drugim državama članicama, nama se, prije svega u ugovoru povjerenice Reding, prijeti sankcijama. E, to mislim da nije primjereno. No dobro, a mi smo imali svrsi, i teži postupak svrsi, ulaska. Molim vas samo jednu rečenicu. Ako već, smijem da, samo. Da, molim vas. Ja ne znam da li ćemo govoriti o svrsi stavljanja tog datuma od 7. kolova za 2002. godine ili nećemo, jer je kolega Miljević itekako istaknuo da on smatra da nikad nije bilo obrazloženo zašto se taj datum. Dobro, to ćete malo kasnije da čujemo. Sada prozvali ste i vi gospodina Plenkovića, ja bi mu isto dala šansu da odgovori. Ne, prvo, Europska komisija će sigurno zauzeti jedinstven stav. Onaj ko malo pozna europske institucije i politike zna da to nije nekakav hir jedne povjerenice koja to možda ima nešto protiv jedne zemlje. To nema veze i to je jednostavno varanje javnosti sa netočnim informacijama. Drugo, kolega Grbin, članak 32. okvirna odluka o Europskom uhidbenom nalogu je vrlo precizan. Eventualnu izjavu o rezervama glede vremenskog ograničenja mogle su na tu odluku donijeti samo one zemlje koje su bile članice u trenutku njenog donošenja. Prema tome, ovo što vi interpretirate jednostavno nije točno. Drugo, niti SDP, niti bilo koja stranka današnje vladajuće koalicije koja je usput budi rečeno ministrice vodila nacionalni odbor kad je ovaj zakon bio donošen 2010. kad se Ustav mijenjao, nije niti jednu jedinu riječ rekao o vremenskom ograničenju provedbe Europskog uhidbenog naloga. Mi smo tada promijenili Ustava da bismo mogli napraviti što? Predati naše državljane nekoj članici EU za kaznena djela koja su počinjena na teritoriju neke druge države. I što je ovdje najbitnije, to se smetnuli smo to suma. Europska unija od 99. hoće napraviti područje pravde, slobode i sigurnosti među svim članicama. Poanta je povjerenja u pravosudne sustave među članicama i sprječavanje nekažnjivosti. Prije, zbog nemogućnosti i nepostojanja ovakvog instrumenta, su neki mogli pobjeći pravdi tako što su bili u zemlji koje ih nije htjela izručiti. Ja vas sada pitam, svrha ograničenja 2002. ovo što premijer govori da štiti branitelje. Pa kolega Grbin, u samom našem zakonu, u članku 21, jedan od fakultativnih razloga zbog kojeg sud može odbiti izvršenje Europskog uhidbenog naloga je taj ako je djelo počinjeno u Hrvatskoj, na našem teritoriju. Nema nikakvog razloga da se mi bojimo da bi recimo belgijski državni odvjetnik pred belgijskim sudom ničim izazvan gonio nekog našeg državljana za djelo počinjeno tu. Zbog čega bi to neko radio? A čak i da to napravi na temelju univerzalne jurisdikcije što se ovdje stalno plasira u javnosti, tada naš sud, a ja sam siguran da nema tog suca u Hrvatskoj koji bi ne odlučio izvršiti takav uhidbeni nalog za djelo koje recimo počinje u Domovinskom ratu. Prema tome, nemojmo farbati javnost onim što nije točno i na ovaj način, ja ponavljam, mi smo izgubili vjerodostojnost, nitko ovdje ne zauzima stav s onim što kaže Europska komisija. Ja smatram, kolega Grbin, da ovo što vi spominjate par zemalja koje su, oni su iznimka, a ne pravilo tamo. Zašto bismo mi ograničavali Europski uhidbeni nalog? Ja ne vidim koga mi štitimo na ovaj način da jednoj zemlji
koja je u krajnjoj liniji utemeljiteljica Europske unije, mi praktički dajemo signal da nemamo povjerenja u njen pravni sustav. Ja ne vidim zašto. Koga mi tu želimo zaštititi? Recite to otvoreno. Dobro. To je ono što se mi svi pitamo. Zašto ovo? Prije odgovora, gospodine Grbin, samo jedno pitanje i kratki odgovor, molim od gospodina Miljevića. Koji je razlog između općeg uhidbenog naloga, ako možete, zaista kratko, i europskog? Je li to razlika ono da je ovaj europski praktički zakon krvi i tla, znači negdje gdje je počinjen zločin? Ma ne, puno vam je jednostavnije i kraće kad već inzistirate na kratkoći. Moram inzistirati jer... Postoji Europska konvencija o izručenju iz 57. godine. Ona je zapravo sveto pismo za sva izručenja kasnije. Jel? Sa izmjenama, sa određenim protokolima i tako dalje. Osim toga, postoji zakon o međunarodnoj pravnoj pomoći u kaznenim stvarima koji regulira ovu istu problematiku. No međutim, šta se mijenja u izručenju od 2002. To čak i onda oni koji znadu abecedu prava mogu shvatiti. Prije vam je bilo uhićenje, dakle lišavanje slobode, i onda dugotrajni postupak izručenja i na koncu izručenje. Mi sada od Europskog uhidbenog naloga od 2002. gubi se ta čvrsta razlika između uhićenja, lišavanja određene osobe čije se izručenje traži i samog akta izručenja, praktički se to sjedinjuje. Dakle, idemo strahovito brzo. Uhićenje i izručenje odmah u jedinstvenom činu. I još jedno kratko pitanje i također kratki odgovor. Jesu li zakoni, možemo li to onda ovako jednostavno zapravo prevesti, jesu li zakoni Europske unije nadređeni hrvatskim zakonima? U kojem odnosu jesu. Sada? Jesu. Pa mi imamo član 132 Ustava Republike Hrvatske koji kažu sve ratificirane međunarodne konvencije su dio unutarnjeg pravnog poretka Republike Hrvatske, a po svojoj pravnoj snazi su iznad zakona. Oni su, mi smo njima subordinirani s našim zakonima. Hvala lijepa gospodine Grbine, evo sada možete odgovoriti na ovo izravno pitanje. Da. I onda za... Oprostite, samo bi još najavila, onda za 3 minute otvaramo i naš telefon za slušatelje. To je na neki način riješeno i odlukama Europskog suda u Luksemburgu koji je utvrdio primat europskog prava nad nacionalnim pravima. Tako da to uopće nije pitanje. Ali na stranu ovo, kolega je iznio ovaj primjer. Međutim, tu je fakultativan razlog za odbijanja odbijanja izručenja. I u tom slučaju mislim da je smanjeno, da ih nema baš toliko puno na pamet. Bilo ih je više, ali je promijenjeno. I tu će se postaviti onda pitanje. Rekli ste jednoj staroj članici, odbijamo prihvatiti postupanje njihovog pravnog sustava. Ista takva situacija će se desiti i ovdje. Ako recimo Belgija, koju ste spomenuli, to vrlo ispravno, zato što se u Belgiji primjerice vodio postupak protiv izraelskog predsjednika vlade. Ako Belgija odluči pokrenuti takav postupak i mi iz fakultativnih razloga odbijemo izručenje, ne mislite li da će se i tada pojaviti isti ovakav problem kakav imamo i danas? Mi smo tome htjeli ne doskočiti, ali htjeli smo takav problem u potpunosti izbjeći uvođenjem ovakve rezerve i ograničavanjem odluke, odnosno primjene Europskog uhidbenog naloga samo na djela počinjena nakon 2002. godine. Očito je da postoje veliki pritisci da se to ne čini. Replika, 1 minuta, idemo dati priliku. Možda ono što je stvarno ovdje najbitnije, gdje ja vidim da se totalno ne razumije bit stvari na strani vlade. Hrvatska je 2011. u završnici pregovora izuzetno velikim naporima i vještom diplomacijom izbjegla post pristupni monitoring koje, na primjer, danas imaju Bugarska i Rumunjska. I to je bilo enormno postignuće naših pristupnih pregovora. Sa ovakvim potezima, koji su nakon zadnjeg pozitivnog izvješća komisije, nakon ratifikacije u Bundestagu i Bundesratu, nakon deponiranja instrumenta o ratifikaciji talijanskoj vladi, 2 dana prije članstva, mi gubimo kredibilitet. S ovim svi oni u Europskoj uniji koji su smatrali nove članice nisu zrele, treba ih kontrolirati nakon članstva, dajemo za pravo da nismo pouzdan partner. Nije ovo bitka za ravnopravnost. Ovo je gubljenje kredibiliteta na način koji je krajnje beskoristan za Hrvatsku i koji nam smanjuje šanse da dobijemo ono za što smo išli u Europsku uniju, da živimo bolje, da imamo potporu europskog proračuna, da se koriste sredstva, da u krajnjoj liniji naš period dok smo članica Unije, a nismo u šengenskom prostoru, skratimo na što manje, a ne da mi traje nekoliko godina. Ova politika vlade je pogrešna i štetna za Hrvatsku. O tome će se raspravljati i u Saboru već idućega ili možda za 2 tjedna. Ne vidim zašto ovo vezati sa izmjenama Ustava.
Ovo nema nikakvog razloga da se vezuje, to je najbitnije. Mislim, to je neka amalgam koji se plasira i spina u javnosti, a nikakve veze nema jedno s drugim. Dobro, idemo čuti naše slušatelje, pa ćemo onda dati prigodu gospodinu Grbinu zašto vlada misli, odnosno i sabor, da treba ići u izmjene Ustava. 8 sati 45 minuta, telefon 616-7001. Dobar dan, dobro nam došli. Halo, dobar dan. Slušamo vas. Lijepi pozdrav, gospođo Milena, vašim gostima i vama. Ovako, gospodinu Grbinu bih postavila pitanje. Da li 23. kolovoza, spomen dan na žrtve totalitarnih ustroja, je i Hrvatska, europska stečevina za Hrvatsku? A meni kao običnom čovjeku držim da jest, i da, ali se ovdje, ovo ću reći, gospodine Grbin, vi sve govorite ne mogu, ne znam, ovo, ono, tako isto. Mi ne možemo biti taoci. Ovo se odnosi na vašu partiju. Vi štitite ovim zakonom ono, kako se kaže, veliku hobotnicu. I to je svima nama jasno. Od premijera i od predsjednika države. To govorim u svoje osobno ime. Kakvu hobotnicu mislite oče? Da se gospodin Perković, kada dođe, on će odgovoriti na pitanja bilo gdje, ali prvo i važno je Pacta sunt conventa. Servanda mislite, ja? Servanda, malo sam sada zbog tog da što vremena manje zauzmem. A gospodine Grbin, totalitarni sistem, vi nećete da nama priznate, što bi bilo pošteno što se tiče Istre. Nije ono mi mojišlo ni Istru, komunizam ni fašizam. Za vrijeme dobro, možete komunizma... li sada postaviti pitanje, gospođo, ne možemo sad tako dugo jednu rečenicu još. Pitanje. Da, jednu rečenicu. Kad ćete, gospodine Grbin, biti marioneta i progledati mladi ste čovjek? Evo, toliko. Hvala lijepo. Moram priznati da nisam najbolje razumjela pitanje, možda vi, gospodine Grbin. Pa marioneta sigurno neću biti, ali što se tiče promjene Ustava koja se ovdje možda najviše spominjala, ona se čini upravo zato da bi se sankcioniralo one koji su u ime države činili zločine. Upravo zato je i predloženo da se Ustav promijeni na način da se ukine zastara koja je štitila one koji su činili politički motivirana ubojstva. Tako da ne vidim na koji način ova opcija kojoj ja pripadam čini i one, štiti i one zločince koji su takva ubojstva vršili za vrijeme komunističkog režima. Hvala lijepa na odgovoru. Sljedeći poziv 616-7001. Prije toga gospodin Miljević, jednu rečenicu, odmahnuli ste glavom. Ovo je moja problematika, tu sam ja doma, to je područje kaznenog prava. To promjena Ustava nema nikakvog smisla. Postoje vam ubojstva koja se gradiraju na različite načine. Dvije osnovne podjele su obična ubojstva, a onda su kvalificirana ili teški slučaj ubojstva. Teško je uhvatiti apsolutnu zastaru za obična ubojstva, a za teška ubojstva, od kojih se jedno zove i u svakom sistemu u svijetu, u sistemu svakog kaznenog zakonodavstva imate ubojstvo iz niskih pobuda. U ubojstvu iz niskih pobuda su vam sasvim sigurno uključena i politički motivirana ubojstva i ova za koja se predlaže navodna ustavna promjena. Ja se ispričavam, ovo moram odgovoriti. Ovo uopće nije bacanje magle. Mi imamo službeni stav Državnog odvjetništva Republike Hrvatske da je u ovom predmetu nastupila zastara. Kolega Miljević i ja se osobno i ne moramo slagati sa takvim stavom. Međutim, naš Ustav je propisao tko je ovlašteni tužitelj u kaznenim predmetima. A to u ovom predmetu, nažalost, nismo niti vi, niti ja, nego je to Državno odvjetništvo. Koje je ovdje, Državno odvjetništvo mora tumačiti zakon, to je njihova obveza. I tekako tumačiti i onda ga primjenjivati. U ovom slučaju, kao jedini ovlašteni tužitelj, ono je zaključilo da je nastupila zastara. I sad vi meni recite, molim vas, slušatelji moraju dobiti još barem 5 minuta. Kako predmet može doći na sud? Recite mi. Bez ovlaštenog tužitelja nikako. Dobro. Ovlašteni tužitelj nije ovdje. Hvala. I osim toga, nemojte rovat po tome, jer ću vam ja istać rokove zastare. Dobro, gospodo, ja sam vam odmah rekao da se ja s čime mogu s vama i služiti. Relativna zastara za obični oblik. Molim vas, nemamo vremena više za raspravu. Ovlašteni tužitelj, molim vas.
vas. Vi sa mnom složili. Molim vas. Ali sve jedno, izmjena Ustava nema veze sa molim vas, dobro, to, ono to smo čuli već nekoliko puta. Evo, nekoliko minuta za naše slušatelje. Primit ćemo nekoliko poziva jer jednostavno evo ovako se razvije diskusija nakon jednog poziva pa onda slušatelji ostanu u kratkih rukava. Dobar dan, izvolite. Halo. Slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovako, zastara vam je 40 godina za ovakva ubojstva, a u Jugoslaviji je bila 50. Prema tome, a pošto su europski zakoni koji su usvojeni iznad hrvatskih, ako to vrijedi za manjinske zakone i za druge kojima nas se tlači, onda vrijedi za ubojstva i za ovakve stravične ljude koji nam se šeću po Hrvatskoj. Vi morate Hrvatsku očistiti od tog ološa. Nismo napravili 91. što smo trebali, to sad treba raditi. Znači, to Europa napraviti bar djelomično da se mi Hrvati osjećamo konačno kao u svojoj domovini, a ne kao u Jugoslaviji. Hvala lijepa, u kojoj hvala su nam lijepa terorizirali. Hvala lijepa, sljedeći poziv. Halo. Halo. Dobar dan. Jesam ja. Ima puno slušatelja, ne znam tko je na redu, izvolite. Ovako, ja bih komentirao ovo što se tiče liječnika gospođe Reding. Može, ali kratko recite, govorite da. Gospodine. Pa ništa, to je mislim normalna stvar jer kod nas ne postoji svijest da je Europska zajednica među ostalim zasnovana na antikomunizmu jednako kao i na antifašizmu. I to i mi se ističemo kao jedina zemlja u Europskoj zajednici od njih 28 koja još uvijek ne priznaje to da je živjela pod totalitarnim režimom do 91. godine ili 90. Hvala lijepa na vašem O tome se radi. Hvala lijepa. Sljedeći poziv lijepo molim. Halo, dobar dan. Dobar dan i vama. Pa obično ono najjednostavnije rješenje je ono što je točno. Mislim da se radi o taštini. Oni su se zapetali, premijer misli ako je pravnik da može ne znam šta uređivati i općenito taština jednog čovjeka koji se petlja u sve. Pa je on premijer, on je samo prvi među jednakima. Mislim, povisili su poreze, povisili su sve. Dobro, pustite sada, držimo se Lex Perković. Baš zato Lex Perković. Znači, to je bitnije od onoga da smo 13 milijardi u gubitku. Ne? I zato sad treba, i to je to, i to su njima, oni otvaraju te joker karte s kojima zabavljaju javnost i njih i Europsku uniju i sve, a trebat će nam Europska unija. Hvala vam lijepa. I ovo je velika šteta što se napravilo. Hvala lijepa. Evo mi smo 3 minute do kraja. Gospodo, po jednu rečenicu, lijepo vas molim, gospodine Grbin. Pa evo, ja se moram osvrnuti na ovu tezu. Dobro, ali u jednoj minuti vas molim. Koja se odnosi na promjenu Ustava. Ona je nužna. Između ostalog, evo sad smo vidjeli iz govora vaših slušatelja, ona je nužna kako bi se u Hrvatskoj konačno pokrenuli postupci protiv onih koji su u doba Jugoslavije prije, a i nakon, činili ovako teška kaznena djela iz političkih pobuda. Možda je ovo neželjena posljedica zakona o pravosudnoj suradnji, ali svakako je dobro tu temu otvoriti i taj problem konačno riješiti. Hvala lijepa, gospodine Plenkoviću. Pa evo, moj rezime je da imamo vladu koja ne razumije što je Europska unija, koja se ponaša na način da smo postali problematični unutar članice Europske unije, gdje smo na dnevnom redu u kontekstu mogućih sankcija i mjera protiv Hrvatske, neodgovorno, nevjerojatno, zamislite ako na ovako, na problemu koji su sami izmislili, radimo ovakvu situaciju za Hrvatsku, što je sa drugim bitnim temama europskim za Hrvatsku, ja mislim da se ova vlada ne snalazi na europskim pitanjima, a nažalost svi to ispaštamo. Gospodine Miljeviću, posljednja minuta pripada vama. Može li se Hrvatska usprko svim ovim krivim koracima koji su učinili izvući bez sankcija? Pa može. Može. Pa prijetnje sankcijama nisu počele 18.6. ni 28.6. pa čak ni 1.7. na slavlju u Zagrebu. Prijetnje sankcijama su počele nakon 23.8. Prema tome, ja sam ugodno iznenađen i s ovim, za razliku od slušatelja, što je gospodin Grbin danas ovdje rekao. Ja sam bio jedini put ugodno iznenađen ponašanjem premijera u 2,5 mjeseca ovoga predmeta, kad je 28.8. shvatio određene stvari.
stvari i koje je Miljanić govorio 29. Dakle, mislim da je hrvatska vlada trebala shvatiti da je ovo važna izmjena zakona i da ovo što smo mi danas čuli od gospodina Grbina i ono što smo čuli u dva dana od predsjednika vlade i ministra smo trebali čuti 27.6. Tada bi hrvatska javnost znala o čemu se radi, koje su namjere i koja je svrha vlade. Ovako vlada nema vjerodostojnost u svom nastupanju. Ali sankcija neće biti, vjerujete? Po mom mišljenju ih još uvijek nema i neće ih ni biti. Hvala vam lijepa, Gospodo, završava Poligraf Hrvatskog radija koji su danas ostvarili na telefonu Jasna Sarić, tonska i video realizacija Branimir Josip Židov, Nikolina Čulum, novinarska suradnja Marina Rakivica Ružičić i urednica Milena Jukić-Ugrin. Idući petak s vama je Mislav Togonal, a vama gospodo hvala na sudjelovanju u ovako jednom živom i polemičnom poligrafu. Hvala lijepo. Hvala na pozornosti.